bla bla. Uvedimo mirovno obrazovanje u škole. Centar za mirovne studije. Ja bih vas lijepo molila da ispred organizatora Ureda predsjednika Republike Hrvatske predstavite ovu inicijativu. Dakle, ovo je inicijativa koja je potekla od predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Obame, predstavljena na zadnjoj općoj skupštini Ujedinjenih Naroda, dakle prošle godine u 9. mjesecu, s time da je godinu dana se to kuhalo, dakle, u međunarodnim odnosima, i sada na ovoj zasjedanju koje će biti 20. rujna bit će formalno ta inicijativa i započeta. Na tom sastanku će biti sa predsjednikom Obamom i drugim državnicima svijeta i predsjednik Josipović, gdje ćemo se formalno kao Republika Hrvatska pridružiti ovoj inicijativi. Mi smo pismo namjere da se želimo pridružiti već poslali smo ga u ime Vlade Republike Hrvatske i predsjednika Republike Hrvatske, dakle cijeli državni vrh koji definira vanjsku politiku Republike Hrvatske je suglasan da se trebamo pridružiti ovoj inicijativi. No njoj se ne pridružujemo samo iz vanjskopolitičkih razloga, njoj se pridružujemo prvenstveno iz razloga što želimo da se naše društvo i država razvija upravo u smjeru otvorene vlade, transparentnosti, veće odgovornosti vlasti, svih javnih vlasti. Dakle, kad govorimo o vladi, ne mislim na vladu koja ima adresu na Markovom trgu, nego mislim na sve organe vlasti u Republici Hrvatskoj. Kako je došlo u stvari da takva inicijativa proistekne iz vremena jedne recesije i velika ekonomska kriza? Je li možda razina transparentnosti i efikasnosti lokalne, regionalne i državne uprave povezana i sa ekonomskim prosperitetom?
svakako je povezana. Svakako je povezana i smatramo da investicijska klima i općenito uvjeti gospodarenja u jednoj državi će biti puno bolje ukoliko javna vlast postupa na otvoreni način, ukoliko transparentno se objavljuju uvjeti poslovanja, natječaj i sve ostale stvari. Kako je do inicijative poteklo? Pa jednostavno, očigledno se želi podići razina demokracije, demokratičnosti i načina vladanja u svijetu. To je i garancija svjetskom miru, to je garancija svjetskoj stabilnosti, prema tome ona ima svoju globalnu dimenziju koju mi želimo biti dio, ali ima i svoju lokalnu dimenziju gdje mi također želimo biti dio toga i svojim radom na našem terenu u stvari doprinijeti općem dobru svijetu. Vidjeli smo prema nekim istraživanjima da je razina demokratičnosti u svijetu pada. Što se događa u Hrvatskoj? Kakve su vaše procjene? Po moje su procjene da će u Hrvatskoj rasti. Ako usporedimo Hrvatsku danas i prije 20 godina, vidimo da smo napravili veliki napredak. Sami smo taj napredak napravili, bilo je određenih mehanizama koji su nam pomagali u tome, kao i zadnji pregovori sa Europskom unijom, kroz cijeli taj proces kroz koji smo godinama prolazili, mislim da je ostavio dobre temelje za daljnji razvoj upravo na ovom području borbe protiv korupcije, transparentnosti, odgovornosti i uključenosti građana i civilnog društva u oblikovanje javnih politika. Do jučer malo tko je znao što je to javna politika. Danas ja mislim da ljudi znaju što su javne politike i da su spremni se uključiti u njihovo definiranje. A koliko procjenjujete u stvari te aktere koje ste upravo nabrojali kao važne za uključivanje građana snažnima da bi ih mogli mobilizirati? Pa mislim da to sve skupa jako, jako važno. No, naravno, interes prvenstveno mora postati kod samih građana. Ono što ne želimo da se desi kada i ako, a ja znam da hoće, državna uprava bude transparentnija i objavi masu informacija na svojim, recimo, web portalima, da onda splasne interes građana koji će se početi gubiti u tom moru informacija. Dakle, ono što je potrebno je interes obje strane. I sa strane javne vlasti da se otvori i sa strane građana da stvarno sa interesom pristupe procesuiranju tih informacija koje će im biti dostupne. Ako informacije samo budu dostupne i niko se njima ne bude bavio, onda opet nismo napravili puno. Gdje izostaje ta poruka u stvari građanima i građankama da sve ove odluke imaju itekako veze sa njihovim životom? Pa ja mislim da su oni toga jako svjesni. No, na našim liderima koji ih izabiramo na svakim izborima da nas predstavljaju i doma i u inozemstvu je također da tu poruku šalju građanima, svojim biračima. Ja se nadam da će i u ovoj izbornoj kampanji takva poruka ići prema građanima. Vratimo se na inicijativu. Osim pisma namjere koje ste uputili kako bi Republika Hrvatska pristupila ovoj inicijativi, morali ste zadovoljiti i pokazati da zadovoljavamo i neke kriterije. Koji su to kriteriji? Kriteriji su bili, dakle, na 4 područja. Da smo dovoljno dobri u 4 područja, to je područje fiskalne transparentnosti, to je područje pristupa informacijama, područje dostupnosti informacija o javnim imovinskim karticama dužnosnika i područje uključenosti građana, odnosno ne uključenosti građana per se, nego stanja ljudskih prava i građanskih prava u zemlji. Dakle, postoji takozvani upravljački odbor inicijative koji radi, makar inicijativa formalno će biti uspostavljena u rujnu, 20. rujna ove godine u Njujorku, ali upravljački odbor koji priprema osnivanje inicijative radi i on procjenjuje da li ste stvarno zadovoljili kriterije ili niste. Mi jesmo, naravno radi se o jednom globalnom kriteriju koji se primjenjuje na sve zemlje, tako da Hrvatska na svom putu prema Europskoj uniji stvarno je zadovoljila te kriterije, ali što ne znači da smo zadovoljni sa našim stanjem u ovim svim područjima, što ne znači da nećemo i dalje raditi da se to stanje unaprijedi. Civilno društvo je imalo puno prigovora i prilikom zatvaranja pregovora u poglavlju 23, pa recimo ovo pravo na pristup informacijama i slično, smatramo da nije dobro riješeno do kraja. U ova 4 područja, koje vidite da smo najnapredniji, odnosno da smo ga dobro riješili, a gdje vidite da imamo najveće poteškoće? Pa istraživanja pokazuju da smo najbolji u stanju građanskih prava u zemlji. Prema tome s time treba dalje, to je osnova bilo kojeg razgovora o ovim pitanjima. Očigledno imamo nešto poteškoća prema istraživanja ponovo neovisnih nevladinih institucija sa fiskalnom transparentnošću. Predsjednik je danas spomenuo da imamo 67 bodova od 100 bodova na toj ljestvici. Danas je državni tajnik Marić kazao da tu ne bi smjelo biti veći problema, da je to pitanje metodologije. Prema tome očekujemo da se i ta komponenta malo otvori prema javnosti i da zadovoljimo recimo i tu kriterije koje bi željeli. Hoće li ured predsjednika i dalje poticati sudjelovanje građana i civilnog društva, odnosno i njegovog organiziranog dijela, dakle organizacija civilnog društva u ovakvim inicijativama?
Svakako da hoće. Predsjednik je sam danas kazao da se koncept otvorene vlade, odgovorne vlade svojim građanima, vlade koja radi na interes i korist svojih građana, uklapa upravo u koncept nove pravednosti koje on promovira u svojoj izbornoj kampanji i koju promovira i promiče kroz ovih godinu i pol dana dok je predsjednik Republike. Prema tome, predsjednik će dalje raditi na tome, mi svi koji radimo u uredu ćemo i dalje raditi na tome i nadamo se da će ove teme biti na našoj agendi, da ćemo napraviti napredak u ovom području. Kako procjenjujete u stvari spremnost Republike Hrvatske za sudjelovanje u inicijativi o kojoj danas ovdje razgovaramo? Ja mislim da je hrvatsko društvo izrazito spremno za ovaj koncept otvorene vlasti, odnosno razvijanja malo šire i dinamičnije participativne demokracije. Zato što u hrvatskoj tradiciji to postoji. Postoji, pa ako gledate, čak i stoljeća unatrag. Postoji tradicija participativnog odlučivanja u lokalnoj zajednici, u selu, u mjestu gdje se ljudi sastanu pa se dogovore šta će napraviti. Postoji ta vrsta odlučivanja u nekim strukovnim udrugama, cehovima. Postoji na radnom mjestu takva vrsta tradicije takvog odlučivanja. Samo smo mi to nekako sve potisnuli i došli smo do toga da je, smatramo da je demokracija samo to da ljudi sudjeluju na izborima i nakon toga 4 godine se pokriju ušima i nikom ništa. To nije demokracija i zato je za nas ovo jako važno, a imamo na čemu graditi, nije da nemamo. Tko je to potisnuo? Ako su građani spremni, jesu li to potisnule političke elite? Pa potisnula je politika, ali potisnula je i ova jedna tranzicijska bolest, da tako kažem, u transformaciji od jednostranačkih na višestranačke političke sustave koje su, još im dugo treba da se razviju do pravih demokracija. Mi smo kao društvo upali u jedno psihološko stanje u kojem sve što je bilo prije je loše, a sve što je sada je dobro. Pa onda, ako je nešto bilo prije, bez obzira na sadržaj, vi ćete automatski reći to ništa ne valja samo zato što je bilo prije. Naravno, to je i jedna faza rane nezrelosti, da tako kažem. Dakle, sa sazrijevanjem i društvo i pojedinci, pa i političke elite koje možda najpolakše tuče, imaju sposobnost razlikovati stvari po njihovoj stvarnoj vrijednosti, a ne po tome kad su se dogodile ili ko ih je zagovarao, nego da li imaju smisla ili nemaju smisla. I nadam se da prema tome polako idemo, jer smo došli u situaciju u kojoj ja sam sad već 12 godina u parlamentu. Ne mogu se sjetiti gotovo ničega što je trebalo biti tajnovito, ali istovremeno znam da puno ljudi s kojima radim i puno kolega u vlasti u parlamentu imaju taj osjećaj i tu potrebu za tajnovitošću, da je nešto strašno, povjerljivo, tajno, ekstra službeno tajno. Sve te stvari koje sam ja vidjela kao ekstra službeno tajne, po mom mišljenju, su mogli znati svi. Je li to možda zato što tajnovitost daje neku dodanu važnost? Pa sigurno, djelomično je to. Djelomično je i to što participativni pristup, dakle kad vi otvorite ljudima mogućnost sudjelovanja, naravno da otvara mogućnost i da se jave različiti originali, čudni ljudi koji su sve u redu. To produžuje proces odlučivanja, nema sumnje. Međutim, po mom iskustvu, a i po literaturi koja o tome velika postoji, produžuje proces odlučivanja, ali jako skraćuje proces provedbe i smanjuje konfliktnost u društvu. Dakle, djelomično nesnalaženje, djelomično neiskustvo, djelomično samovažnost, djelomično strah od javnosti. Mislim, ljudi često ne razumiju da su političari na neki način kao na javnoj sceni i da puno ljudi ima tremu. Puno ljudi i to treba dosta velika, pa ja bih rekla i životna neka stabilnost i nekakvi osjećaj vlastite ravnoteže da možete i s ljudima s koji se s vama ne slažu i koji imaju negativno mišljenje o vama biti spremni sjest i razgovarati. Čuli smo danas i predsjednika Republike koji je rekao da naši zakoni danas, a posebice ovi vezani uz transparentnost uprave, i dalje imaju neke zamke koje u stvari otežavaju provedbu. Što je uzrok tih zamki?
Pa to je, ja to zovem mudrolijanje, odnosno pokušaj da imaš zakon, ali da nadmudriš i da ti se ništa ne promijeni. Dakle, to je kad se ne rade zakoni u dobroj vjeri. Šta mislim pod dobrom vjerom? Pod dobrom vjerom mislim da ti stvarno hoćeš postići onaj cilj sa zakonom koji kažeš da želiš postići. Ja isto znam, puno sam se i prepirala i raspravljala i dokazivala. U nekim slučajevima moram reći uspješno, a u nekima neuspješno. To nema sumnje da mi imamo dosta zakona koji se zovu jedno, a prije bi po sadržaju mogli biti upravo suprotno. Ne? To u stvari znači nedostatak političke volje da se pitanja poput prava na pristup informacijama ili suzbijanja sukoba interesa riješe kako treba. Istina, to znači, da. Otkuda treba krenuti da bi se napravilo unapređenje? Što uprava, što naša vlast treba raditi sustavno? Prvo, mislim da za upravu treba uvesti kriterije kvalitete. Dakle, imate neke obične, uopće nekomplicirane kriterije. Fakultetska diploma, znanje minimum jednog stranog jezika, kompjuterska pismenost. To izgleda banalno. Vi uvedite taj kriterij. Dobit ćete 15 puta kvalitetniju upravu nego što ima sada. Dakle, jedno je jednostavni kriterij, drugo je management, javni management, dakle upravljanje javnom upravom, vođenje te javne uprave. Treće je koncipiranje javne uprave kao servisa, a ne kao još jedne grane vlasti. Ako malo razmislite, kod nas je javna uprava koncipirana kao još jedna grana vlasti. Imate poznatu trodiobu vlasti, na sudsku, parlamentarnu, izvršnu, zakonodavnu izvršnu. E onda još imate i javnu upravu koja vam radi o glavi na svakodnevnoj razini. Kakvu god dozvolu trebate, kad dođete tamo imate osjećaj da ste došli pred svemoćnog vlastodržca koji, ako je dobre volje, ako nije pauza, ako ovo, ako ono, će vam možda dati ono na što imate pravo. To ni kvalitetnim ljudima u upravi nije dobro. I oni znaju da je njihov rad rezultira ne nečim apstraktnim, nego vrlo konkretnim proizvodom. A njihov konkretni proizvod je kvaliteta usluge. I po mom mišljenju, danas je nama vredniji jedan visoki kvalitetni državni činovnik i rijeđi nego gotovo bilo što drugo. Drugi tip kvalifikacije. Dakle, to je posao koji zaslužuje dobru naknadu, koji zaslužuje poštovanje javno, koji je uslužna djelatnost, ali u kojem se moraju primjenjivati vrlo strogi kriteriji što se kvalitete tiče. I onda, nije važno da li je to vaš brat, njegov brat, ako on zadovoljava te visoke kriterije, i nemamo nikakvih problema, ali ako ne zadovoljava i ako kriterija nema, onda imamo. Dakle, te tri stvari mislim da upravi treba početi. Treba apsolutno selekcionirati ljude koji znaju, koji su kvalitetni, kojih ima. Ja ih znam osobno, dakle, svakako ih ima. Ali naravno, pomiješani su i sa ovim različitim... Što znači da nas i negativna selekcija koja se događala godinama opterećuje? Opterećuju nas dvije stvari. Jedno je negativna selekcija i drugo je korištenje javne uprave, između ostalog, kao i mnogih drugih stvari, da bi se smještavali ljudi koji su stranački podobnici, poslušnici ili koji će glasati za tu vlast. To ne treba podcjenjivati, to su stotine tisuća ljudi, to su veliki brojevi, Hrvatska je mala zemlja, kupiti par sto hiljada glasova na taj način nije mala stvar. Događa li se to i dalje? Pa u ovom trenutku smo u nekoj pat poziciji zato što zapravo gledamo cijelo vrijeme šta se događa sa najvišim vrhovima vlasti, što je neugodno i sramotno, ali po mom mišljenju neophodno, jer bez toga ne možete dalje čistiti i raščišćavati takvu jednu situaciju. Dakle, ovo što je sad je sigurno ljudima neugodno i pretpostavljam da im je sram kad im dođu rođaci izvana ili kad ih neko pita, ali s druge strane je neophodno da se raščisti i to je pretpostavka, to je vrlo važna pretpostavka i pokazuje, mislim da se upravo ovih dana pokazuje, da jedan put kad se otvori ta breša, ju ne možete zatvoriti natrag.
Ne možete reći dajte sad ove, ali nemojte nas. To je najedanput se krene valjati. I sad bi se jako vidjelo da dođe do toga. Sad ste njih, ali nemojte nas. Da li to znači da se sad recimo u ovim procesima koji se vode pa i na najvećim vrhovima vlasti više ne može natrag ili postoji neka sustavna volja za otvaranjem i rješavanjem stvari? Pa mislim da se više ne može natrag. To je jedan put se otvorilo, naime maknulo se, ne može se to otvoriti, to nije posao vlasti da radi, nego je vlast se makla u one okvire u kojima je nužno da bude, a to je da ne diktira pravosuđu šta da radi. I naročito državnom odvjetništvu. Dakle, tu se makla. E sad tu više nema natrag, osim sa velikim kravalom koji bi bio vrlo očit. I to je dobro i pokazuje kako institucije, kad ih samo malo pustite na miru, a nisu ovi sasvim pušteni na miru, možete se zamisliti kako im sad skaču po glavi, ali samo malo kad ih pustite na miru, institucije se počnu ponašati kao ono što jesu i počnu raditi svoj posao. Naš, to je ovako se uvriježilo kao jedna gotovo već ironična izjava, ali je istina. Kad se vlast makne, samo je vrlo rijetko da se dogodi takav splet okolnosti da se vlast makne, pa onda i kad bi se htjela vratiti, više ne može. Kakvom procjenjujete spremnost Republike Hrvatske za sudjelovanje u jednoj ovakvoj globalnoj inicijativi za otvorenu vlast? Pa mislim, sama činjenica da je Hrvatska pristupila toj inicijativi pokazuje dakle spremnost ne samo valjda deklarativno da sudjeluje u tome, nego da zapravo i radi na poboljšanju da vlast bude otvorenija i transparentnija. Koje najveće probleme danas po pitanju te transparentnosti primjećujete u našem društvu? Pa mislim da je to još uvijek zatvorenost institucija u pogledu prava na pristup informacijama, kako za građane, dakle kojima bi one trebale biti otvorene. Dakle, taj jedan sustav birokratski koji još uvijek se nije riješio nekih svojih natruha prošlosti i naravno zatvorenost prema medijima. Znači li to da u stvari nema političke volje da se ove neki osnovni demokratski mehanizmi riješi? Pa da, mislim da bez političke volje do kraja postoje još uvijek određene zadrške, a mislim da se često i neke odredbe i zakona na prava na pristup informacijama koriste upravo sa suprotnom svrhom, da bi se zapravo građanima i javnosti onemogućio pristup informacijama, onda to otvara mogućnosti za razno razne manipulacije i korupciju. Slobodni mediji su osnovni korektiv vlasti. Kakvim procjenjujete ulogu medija u Hrvatskoj? Pa, uloga medija je izuzetno velika. Vidimo i po otkrivanju ovih nekih korupcijskih afera, po otkrivanju nekih stvari zapravo di su mediji često puta ispred institucija koje bi to trebale otkrivati, upravo zato što naprosto, a to pokazuju nekakva istraživanja, građani ipak više vjeruju medijima i novinarima i njima se obraćaju u situacijama kad neke njihove probleme ne rješavaju institucije sustava, što je po meni apsolutno jedan nenormalan postupak, jer zapravo bi se trebalo očekivati da institucije sustava rješavaju te probleme. A kakav je opće položaj novinara u cijeloj toj priči? Građani im se obraćaju, no novinari nemaju baš slobodu djelovanja. Pa ne samo, mislim da nije toliko stvar slobode, nego naprosto mislim da nekad ljudi nemaju razumijevanja da mi zapravo nismo i ne bi trebali imati ulogu nekoga ko bi trebao rješavati probleme koje po svojoj definiciji moraju rješavati institucije sustava. Ali onda se tu i mediji i novinari opet mogu ući u jednu možda nekad i pokušaj manipulacije i jednostavno nije dobro da su mediji ti koji rješavaju te probleme. Imate li nekih konkretnih primjera kojima možete to pokrijepiti? Gdje su mediji prešli tu granicu? Pa mislim da mi nismo prešli granicu, mi naprosto jednostavno informacije s kojima se ljudi obraćaju, morate ih primiti, pa onda naravno po nekakvim pravilima struke provjeravati, ali mislim svakodnevno, evo ne znam, mene su recimo jučer zvali ljudi iz podsljemenske zone, ukazuju na nekakve probleme koji se već
desetljećima niko u gradskoj upravi ne rješava. Dakle, kad nema i ne vide nikakvog drugog izlaza, onda jedino nekako smo mi zadnja šansa da oni nešto riješe. A djelovanje samih novinara, koliko je sigurno, pa evo, pitanje nasilja protiv novinara i načina rješavanja toga? Pa nije sigurno, zato što nikad u takvim situacijama možda ne znate čije financijske interese ste ugrozili, koliko neko eventualno je uložio nekakvog nezakonitog posla i zapravo na sve moguće načine želi spriječiti da se to razotkrije, a vas onda doživljava kao nekoga komu naprosto kvari posao. Jel? Vidite li da će se slučaj napada na vas uskoro riješiti? Pa ne, mislim, on je u principu neriješen i odustalo se od kaznenog progona. Državno odvjetništvo je dalo neku uputu policiji da nastavi sa istragom, ali mislim, s obzirom na protek vremena, moralo bi se dogoditi doista nešto spektakularno da se sad stvari opet maknu sa nekakve mrtve točke. Što se tu u stvari dogodilo? Je li opet bilo pitanje političke volje da se to riješi ili ne? To je možda bilo u početku, iako je bila navodno jako velika deklarativna politička volja, ali naprosto službeno objašnjenje je da nije prikupljeno dovoljno dokaza za kvalitetnu optužnicu. Pa ovaj projekt Partnerstvo za otvorenu vlast je hvale vrijedan projekt, a sudeći po današnjem skupu kojem su bili predstavnici državnog vrha, očito postoji politička volja, barem deklarativno. No uvijek je bit onaj sljedeći korak, kada nekakvu početnu ideju pokušamo ostvariti u praksi. U Hrvatskoj nerijetko donosimo zakone, pa tako i Zakon o pravu na pristup informacijama, Zakon o sprečavanju sukoba interesa, Zakon o fiskalnoj odgovornosti na papiru dobro izgledaju, ali u praksi nerijetko izostaju rezultati. Prema tome, vrlo je bitan sljedeći korak nakon podrške koju je ovaj projekt dobio, da se izradi kvalitetan akcijski plan sa nositeljima, rokovima, kako bi zaista građani Hrvatske imali otvorenu vlast. Jer vlast mora biti otvorena, njen je zadatak da služi građane i da za svake 4 godine podnese račun što je učinila. Da bi mogla podnijeti račun, građani moraju imati informacije na temelju kojih onda mogu presuditi da li su zadovoljni sa otvorenošću vlasti koja vodi našu državu. Na čelu ste Saborskog odbora za suzbijanje korupcije, dakle bavite se jednim od vodećih pitanja koje je bilo predmet spoticanja i na našem putu pristupanja Europskoj uniji. Koliko smo napredovali u tim okvirima? Pa kad je riječ o strategiji borbe protiv korupcije u Hrvatskoj, onda možemo reći da smo u smislu zakonodavstva, u smislu institucionalnog okvira napravili veliki iskorak. Ali opet, sve šepa kad je riječ o provedbi i strategije i akcijskih planova u praksi, jer mi smo dosta uspješni u suzbijanju i represiji sitne, takozvane džepne korupcije, međutim kad je riječ o visokoj političkoj korupciji, nemamo još ni jednu pravomoćno osuđujuću presudu. Najnovija saga o crnim fondovima je dobar put da dokažemo da smo spremni zaista suprotstaviti se korupciji, provesti brzo istrage na temelju sudskih dokaza, donijeti pravomoćno osuđujuće presude ukoliko to dokazni postupak dokaže, jer će građani reći da se borimo protiv korupcije uspješno ako vide pravomoćno osuđujuće presude i ako se sva imovina koja je stečena korupcijom, korist koja je stečena korupcijom, oduzme. Kolike su šanse da se uopće tako nešto dogodi? Imovina koja se stekla korupcijom je velika, dio toga je već privatiziran, pretpostavljam, i u stranom vlasništvu. Kako odmotati to klupko koje se za sada čini na odmot? To je pravo pitanje i to građani očekuju od hrvatske vlasti da dokaže da može primijeniti zakon u praksi. Jer i Ustav i zakon su omogućili da se sve što je kriminalom stečeno, sve što je stečeno ratnim profiterstvom, sve što je stečeno nelegalnom privatizacijom može oduzeti. Vi ćete dosljedno raditi na tim pitanjima? Apsolutno. Dakle, ja kao političar jedne nove generacije smatram se odgovornim političarom i ovaj posao i radim u interesu građana. Prema tome, apsolutno moramo dokazati da ono što pričamo ćemo provesti u praksi. Dakle, ja se zalažem za to da kažem što ću učiniti i da učinim to što sam rekao. Što vidite kao glavna prepreka radu, recimo, Saborskog odbora do sada?
Pa najveća prepirka bila je jedna tiha opstrukcija koja je ponekad, ali ne uvijek, dolazila iz redova vladajućih koji se nisu uvijek slagali sa time što sam ja kao predsjednik vijeća koji dolazi iz redova oporbe, možda po njihovom gledanju načina rada bio preagresivan u tom razračunavanju s korupcijom. Ali ipak globalno gledano mislim da su svi članovi nacionalnog vijeća zaista dali veliki doprinos u unapređenju strategije suzbijanja korupcije u Hrvatskoj. Koliko mislite da će se još oko nekih pitanja koja bi trebalo ustvariti imati nacionalni konsenzus događati ta politička prelamanja i politiziranja? Pa nacionalni konsenzus će biti uvijek prisutan na deklarativnoj osnovi, a što se tiče provedbe, čekajmo izbore. Mislim da će nakon izbora zapuhati neki novi vjetrovi u Hrvatskoj. Mislite da ovakva jedna inicijativa kakva je evo danas ovdje predstavljena neće biti samo vanjsko-politički jedan korak, reklamni recimo, nego da će se okrenuti zaista i djelovanju konkretnom prema unutra? Pa evo, borba protiv korupcije u Hrvatskoj je dobila zamah upravo zbog vanjsko-političkog karaktera tog pitanja, jer bez uspješne borbe protiv korupcije ne bi bilo ni završetka pregovora. Nadam se da ova inicijativa zaista inicijativa radi građana Hrvatske, a ne radi nekakvih vanjsko-političkih bodova. Profesore Rimac, sudjelovali ste danas na ovom predstavljanju inicijative za otvorenu vlast. Kako vam se čini sama inicijativa i cijeli skup kojem ste svjedočili danas? Pa mislim da je inicijativa vrlo dobra iz dva razloga. Prvo, zato što na neki način ne potiče propitivanje zajednice o tome što je napravila na otvorenosti vlasti i procesa upravljanja društvom, a s druge strane što otvara nekakvu međunarodnu razmjenu iskustava ili bolje rečeno upoznavanje s dobrim praksama u drugim zemljama kojima bi se moglo na jednostavan način potaknuti sve zemlje koje žele jednostavno raditi na tom polju da neprestano unapređuju svoju praksu dobrog vladanja i svoju praksu komunikacije sa građanima i uključivanja građana u procese upravljanja društva. Kakva je ta komunikacija općenito? Kakva je vlast u Hrvatskoj danas? Pa mi smo u stvari naslijedili jedan, ja bih rekao, ulaz u demokraciju koji nije imao osviještenu logiku participacije pojedinaca, već osviještenu logiku grupne participacije koja je bila jedina legitimacija za, da tako kažem, dobre namjere u prijedlozima za unapređenje demokracije. Ta praksa je nažalost nastavljena i u demokratskom sustavu, tako da je ono što danas manje više nazivamo partitokracija u stvari samo umnožila broj takvih grupnih utjecaja, dok su pojedinačne ili građanske inicijative ostavljene po strani, što iz financijskih razloga koji nisu bili prisutni i koji su se većini tih udruga u stvari usmjerili na međunarodno financiranje, što je stvorilo čak i nekakve dodatne stigme kod takvog angažmana građana. Danas imamo situaciju da imamo, ja bih rekao, vrlo disparatne procese. S jedne strane postoji izvjesna tehnološka struktura koja omogućuje doznavanje velike količine informacija, postoji izvjesni interes medija za određeni set informacija koje se tiču javne uprave. Međutim, zakonska rješenja nisu pratila efekte informiranja ili jednostavno transparentnosti rada javne uprave. Građanske inicijative su u velikoj mjeri pod udarom, da tako kažem, atomizacije društva i cjepkanja građana na pojedince koji nemaju uvid ili nemaju komunikacijskih sredstava da se povežu sa drugim ljudima koji imaju iste probleme ili koji bi mogli tražiti slično rješenje od sektora javne uprave. Jako civilno društvo je jedan od velikih preduvjeta participatorne demokracije. Kakav je odnos države prema civilnom društvu danas? Pa ja bih rekao da u nekim sektorima vlada u stvari vrlo loše stanje
i da imamo sustav, ja bih rekao, iscrpljivanja volje građana za participatornim sudjelovanjem u javnom životu, bilo kroz financijsko iscrpljivanje, tako da recimo ne možete doći do informacija bez nekakvih angažmana, nekakvih stvarnih financijskih sredstava, bilo da se radi kroz iscrpljivanje u tome da imate niz neuspješnih pokušaja i da time u stvari demotivirate građane da ulaze u aktivni odnos ili dijalog sa javnom upravom ili državnom vlasti. S druge strane, postoje nekakve naznake ili neki pomaci koji su izboreni od, ja bih rekao, relativno malih skupina ili malih civilnih udruga koje su se intenzivno angažirale na pojedinim neuralgičnim problemima koji predstavljaju u stvari jedan mali dio ukupnih problema građana, ali koje su pokazale da je moguće izboriti bolje uvjete. Međutim, vrlo često ti izboreni bolji uvjeti su se znali gasiti već sa nešto neznatnim opadanjem intenziteta pritisaka takvih civilnih udruga. Vidite li vi neke bolje modele koji su možda već spominjani u javnom prostoru, jer radi se već dugi niz godina na toj participaciji, a koji se nikako ne događaju? Pa ja osobno vidim neke modele koji bi mogli, barem što se tiče psihološke motivacije građana, biti bolji. Naime, cijela ova rasprava danas je pokazala da postoji ideja da građanin mora pokazati svoj interes i svoj angažman da bi pribavio neke informacije koje bi mu trebale biti dostupne same od sebe. S druge strane, postoji manjak informacija o tome koliko ljudi dijeli isti problem i to naravno demotivira čovjeka koji ima neki problem jer misli da je sam sa svojim problemom i da ne treba ili ne može ništa riješiti kroz civilno angažiranje, smatrajući da nema drugih koji dijele isti problem s njim. Upravo u tom sektoru postoji cijeli niz mogućih unapređenja, bilo kroz analitičke uvide u postojeće podatke, bilo kroz promjenu strukture javnog informiranja o radu državne uprave, na taj način da državna uprava preuzme obavezu izvještavanja o svom radu i obavezu konkretizacije, u stvari izvještavanja, a ne izvještavanja koje počiva na općim mjestima i na općim stavkama. U cijelom društvu je prisutna sve veća apatija, građani nemaju dojam da mogu na nešto utjecati. Situacija sa korupcijom i sa gorućim problemima koji su nam bili problemi prilikom procesa pregovora o pristupanju Europskoj uniji su i dalje otvoreni. Kakva je uloga akademske zajednice? Je li akademska zajednica mogla imati veću ulogu u tim procesima? Pa danas akademska zajednica u stvari suočava sa dva izazova. S jedne strane kršenjem već donesenih normi savjetovanja sa javnošću, zainteresiranom javnošću u pogledu donošenja nove zakonske regulative u pogledu znanosti i visokog obrazovanja, gdje upravo vlada koja je donijela određene standarde javnog savjetovanja sa zainteresiranom zajednicom krši te vlastite proklamirane standarde. A s druge strane, sa propitivanjem je li takva situacija u stvari posljedica nedovoljnog društvenog angažmana samih znanstvenika i nedovoljnog iskoraka u javni prostor i u svakodnevni život i prenošenja tih znanja koji postoje u znanstvenoj i visokoškolskoj zajednici u svakodnevni život i u opću dobrobit građana ove zemlje. Taj model postoji u Sjedinjenim Državama, u Europi je on postavljen na nešto drugačiji način, ali taj proces rasprave je li znanstvena zajednica trebala preuzeti aktivniju ulogu u društvu je na neki način sada dodatno suspregnut upravo prijetnjom novih zakona koji će čak onemogućiti i unutrašnju raspravu unutar same znanosti i visokog obrazovanja.
Spominjali ste zakon čije savjetovanje nije bilo provedeno kako treba. Možete li nam malo objasniti o čemu se radi, dakle na koji način je znanstvena akademska zajednica u ovom trenutku u stvari sama bila akter jednog takvog postupanja koje nije dobro? Pa, prošle jeseni, dakle prije godinu dana su u javnost izašli prijedlozi zakona o visokom školstvu, znanosti i visokom obrazovanju i sveučilištu, koji su u stvari u mnogim svojim odrednicama znatno mijenjali sadašnje stanje i sadašnju regulativu u ovom sektoru. Ti zakoni su pisani u tajnosti, pod tim mislim da je samo jedan uži, manji krug ljudi koji su bili vezani uz ministarstvo znalo koji je sadržaj tih zakona. Javna rasprava o prvoj verziji je trajala doslovno 10 dana i iza toga se pristupilo opet formiranju komisija koje su izabrane od strane ministarstva, reviziji tih zakona bez da se išta ključno uvažilo od samih primjedbi na te zakone. Ti zakoni predviđaju cijeli niz promjena u visokom školstvu i u znanosti koje idu za tim da postoji veći utjecaj, barem kako znanstvena zajednica to doživljava, veći utjecaj politike na upravljanje sveučilištima, veći utjecaj upravljačkih mehanizama, to jest upravljačkih struktura u znanstvenim institutima i u sveučilištima na procese unutar samih ustanova i manji oblik, da tako kažem, ili manji opseg javne diskusije koja postoji unutar znanstvene zajednice. Naravno, ti zakoni su okićeni nekim populističkim potezima kao što su deklaracije da će javno školstvo biti besplatno za sve ili nekih drugih, a da praktički nisu niti jednog trenutka razmatrene financijske mogućnosti za financiranje sustava koje već gotovo dva desetljeća je podfinanciran i mehanizmi koji su sada na snazi su praktički nastali kao palijativni oblik ili bolje rečeno sufinanciranje javnosti za ono što je trebalo biti financirano iz budžeta. Dakle, sadašnji sustav možda nije najsretnije rješenje, ali on je jednostavno model prilagodbe financijskoj situaciji koja je tu prisutna već 20 godina. A sada se tvrdi da bez dodatnih financijskih sredstava to može biti dokinuto i da sve može biti za građane besplatno i sve, po svemu sudeći, taj ekonomski model može jedino ići prema tome da jednostavno profesori, to jest nastavno osoblje, radi besplatno, jer drugog načina nema kako bi se sa danim sredstvima i danim kapacitetima ušlo u taj model koji nudi ministarstvo. Drugo rješenje je naravno veliko smanjenje kapaciteta visokoškolskih ustanova, što smatramo da je ne samo pogreška samog prijedloga zakona, nego da je to, da bi to mogla biti strateška pogreška ove zemlje koja bi se odrekla znanja kao jedinog možda preostalog resursa koji bi mogao ovu zemlju izvući iz krize. Kako je moguće da se i nakon cijelog procesa pregovora o pristupanju Europskoj uniji i velikih debata vezano uz poglavlje 23, pa evo sad i ova nova inicijativa, kako je moguće da se i dalje događaju takve stvari, da se tako ključna pitanja ne savjetuju dovoljno sa zainteresiranom javnošću i da se u konačnici ne naprave modeli njihove održivosti? To je teško reći. Postoji očito, barem što se ove sadašnje vlasti tiče, izvjesna podozrivost prema znanstvenoj zajednici i ne postoji, barem po mišljenju znanstvene zajednice, dovoljna usmjerenost na konzultaciju i traženje mišljenja znanstvene zajednice u pogledu nalaženja rješenja za cijeli niz problema u ovom društvu i u ovoj državi. Ne samo u pogledu
zakonskog reguliranja znanosti i visokog školstva, nego općenito sa cijelim nizom drugih problema koji se pojavljuju u ovom društvu. Mislim da znanstvenici u ovoj zemlji, koliko god ih vi cijenili ili ne cijenili, koliko god oni bili na vrhu ili u sredini ili možda u donjem dijelu onoga što nazivamo svjetska znanost, imaju ipak više znanja nego uobičajena skupina ljudi koju nađete u ovoj državi i da mogu barem ponuditi na razmatranje cijeli niz rješenja koji mogu biti prihvaćeni ili ne, ali mogu biti uzeti kao moguće rješenje za neke od neuralgičnih točaka u ovom društvu. Za sada mi ne vidimo takve inicijative, ne vidimo takve pozive u kojima bi se znanstvenici uključili u rješavanje tih problema. Pri tome ne mislim da bismo mi sada inzistirali na novim istraživanjima, novim ulaganjima u znanost, nego u prvom redu bili uključeni kao stručna javnost u raspravu o traženju rješenja u cijelom nizu problema. Ne samo u sektoru u kojem radimo, nego i u sektorima kojima se bavimo kao znanstvenici. Što kažete na tu inicijativu koja je već prije 10 godina bila u stvari pokrenuta kod nas? Spomenuli ste pokojnog Vladu Gotovca, Supeka, Ivana i vas u okviru Hrvatske udruge, akademske udruge. Da, kod nas je uvijek više u cijene uvozna roba nego domaća i zato nam propada gospodarstvo. Ni idejno mi nismo baš otvoreni svojim ljudima, nego smo više otvoreni komercijalizaciji i krojačima duhovnih odjela. Ja pozdravljam ovu misao ili inicijativu predsjednika Obame, ali isto tako moram reći da smo 1996. izdali Hrvatsku povelju kako bi trebalo urediti hrvatsko društvo i sva društva na području bivše države na kojim standardima. To je Hrvatska povelja 96. Dakle, ispred smo ove ideje skoro 10 godina. I smatram da ova povelja sadrži sve ovo o čemu je danas tema okruglog stola. To govorim stoga što i inicijativa koja je izrasla na temeljima povelje, a to je Savez za korijenite promjene ili za građansku i etičku Hrvatsku, sve je već nabrojeno što trebalo učiniti. Ali mi otkrivamo, izgledamo i toplu vodu. Jer kad dođu predsjednici, vlade, države, onda nahrupe novinari, mediji, sve je važno. Sada je dvorana poluprazna ili polupuna, jer su oni otišli. Otišli su i mediji. Dakle, to je slikovito rečeno koja je uloga civilnog društva. Periferna, još nerazvijena. Mi možemo razvijati hrvatsko društvo ako razvijamo građanske standarde društva, koji imaju civilizacijsku snagu i imaju tradicijsku uvjerljivost. Zato Savez za korijenite promjene cilja da se ostvari građansko društvo i etičko društvo u najširem smislu riječi etika, kao što je zlatno pravilo svjetskog etosa, ne čini drugom što ne želiš da tebi drugi učini. To je jako važno. Bez politik, bez morala u politici, politika sasvim sigurno išće krivi putem. A to se je kod nas dogodilo. Da li to znači da prije 10 godina, kada kažete da je već bila pokrenuta na neki način slična inicijativa kad se raspravljalo o ovim vrijednostima u društvu koje još uvijek danas samo na nekoj deklarativnoj razini postižemo. Da li smo danas nešto možda zreli kad danas se pridružujemo, odnosno pokušavamo pridružiti ovoj inicijativi ili još uvijek ono na neki način ovo što kažete dok je bio vrh vlasti ovdje u dvorani, bila je puna dvorana medija kao jednog bitne karike u stvari demokratizaciji društva i praćenju javnosti, međutim sada je dvorana poluprazna. Evo, to je znakovito na kojoj su strani mediji jednog populizma i politikanstva, a ne na strani istinskih vrijednosti. Mi smo zaboravili vrijednosti koje nosimo kao narod i kao kultura.
a uvozimo sve i svašta, pa ideje uvozimo. Pa ćemo otkriti možda za 50 godina da je prije Obamine ideje o otvorenosti vlasti bila ideja, i to ne ubrajam tu sebe, ali ubrajam Gotovca i Supeka, da smo znali tada odgovoriti na postulate povelje, a i to je prošlo kao da se nije ništa dogodilo, a neki su potpisali koji su danas u Remetincu. Dakle, smatrali su da je samo dovoljno potpisati, pa se dogodilo što se događa. Dakle, trebamo cijeniti svoje, jer nas niko neće cijeniti ako mi ne cijenimo sami sebe. To je prva pouka. Drugo, da mi imamo moćne intelektualne resurse, imali smo i takozvane moralne vertikale, a danas ih moramo tražiti, gdje je politika spojena sa moralom i sa etikom, moramo ih tražiti sa svijećom usred podne. Naprosto se to izgubilo, to nije važno, to je jako važno, jer politika bez etike je kao stroj ili auto bez upravljača, bez čovjeka. Danas smo čuli i jednu važnu poruku, a to je informiranje, odnosno sudjelovanje građana u preporukama vlasti, s jedne strane. S druge strane, u obavezi vlasti da služi građanima na neki način, a ne da bude sama sebi svrha. Koliko smo mi danas blizu takve definicije, da ova ili dosadašnje vlasti jesu bile u službi građana? To je dobro pitanje, ali najbolje je otvoriti oči i vidjeti što se događa. Da su oni koji su trebali služiti narodu, da je narod služio njima, da se obogate i da imaju privilegije, a za narod ih nije briga. I ponavljao sam zadnje vrijeme nekoliko puta da nije toliki problem kad zaluta ovca, ali kad zalutaju pastiri, onda je teško ispraviti nepravde koje se čine. Mi još nismo započeli ono što je ustavna kategorija, da je Hrvatska demokratska, da je pravna i da je socijalna država. Nijednu od te tri komponente definirane Hrvatske po Ustavu najviše su kršili upravo politikanti, ne bih rekao političari, jer političar radi za opće dobro iz ponosa i časti. Politikanti rade samo za svoje interese, tako da sam izjavio opet u odnosu na grčku terminologiju da je Hrvatska idiotizirana, jer se ljudi bave općim stvarima u vlastitu korist. Danas su se mnogi govornici pozivali na javnost i na civilno društvo. Koliko mislite da je važan utjecaj i uloga civilnog društva i kolika ona zaista u praksi i jeste? Trebalo bi biti, ako je demokracija, onda narod vlada. I glavne odluke donosi narod, a ne posrednici između naroda i institucija, to su politikanti. U tom smislu mislim da nas čeka jedan početak realizacije demokratske procedure koje nema, pravne države koja je zatajila i socijalne države koja se pretvorila u socijalu, ali nije socijalna država. Nama treba tu početi iz početka, a posebno o unošenju etosa ili etike u politiku. Tu još nismo niti svjesni da to treba. Tu smo u raskoraku života i potreba građana i raskoraku nositelja vlasti. Uvedimo mirovno obrazovanje u škole. Centar za mirovne studije.